Kulturno-umjetničko društvo Glavice, koje kontinuirano i uspješno djeluje u gradu Sinju od davne 1946. godine, izvješće nam večeras ono što najbolje znaju i zasigurno najodanije čuvaju, običaje dične nam Cetinske krajine. Predstavit će se tako autohtonim napjevima i kolom Sinja i njegove okolice, koje je za scenu priredio gospodin Stipe Jelinčić, stručni folklorni voditelj s licencom. Pa jedin toplim, tako je, deskom, pozdravimo prve od naših večerašnjih izvođača, članice članove kluba Glavice iz Glavica, koji kažu: oj Glavice, selo pokraj Sinja, u tebi je živiti milina. Pozdravimo ih, ipak su prvi.